Nazor je svoj izlazak i put na slobodni teritorij ubrzo simbolično opisao stihovima Čamac na kupi. Malin si, uzak, trošan, al ti me ipak nosiš, čamče na kupi. Maleni trošni čamče na mutnoj kupi, uradi što i sa mnom, dočekaj sve što trpi. Prenesi cijelu Hrvatsku na onu stranu vode, na teške, al sve te puteve, poštenja i slobode.